Novi spomenik srednjovjekovnom vladaru u Sarajevu ispred državnog predsjedništva. Naizgled ništa sporno u monumentalnom tvrtku Prvom Kotromaniću, kojega je obećala gradonačelnica Benjamina Karić. Oluje mi mogu samo da zatalasaju plaž, što sam ja i napravio. Inače, on je stamen nepokolebljivo stoji na ovoj zemlji bosanskoj. No iz Banja Luke odmah reakcije obje strane. Gdje mu je puni kraljevski naziv koji uključuje Srbe, gdje mu je neizostavni križ bez kojega njegova vlast nije bila potpuna. Kad neko nešto radi s kutima noći, sakriveno od javnosti, onda to ništa što drugo ne izgleda na neku krađu ili na neki lopovluk. Cijeli dio Federacije Bosne i Hercegovine u nekoliko svojih gradova postavlja tvrtka Kotromanića, naravno ispisanog na latiničnom pismu, što je suprotno od onog kako se u to vrijeme svi naši srpski vladari pisali sa jedne strane. Kada se govori o nečemu iz 14. stoljeća, možemo diskutirati o tek dijelom izgrađenim etničkim identitetima koji se prema modernijem dobu utvrđuju tradicijom i kolektivnim sjećanjima, a Hrvati katolici iz središnje Bosne su očuvali kolektivno sjećanje na Kotromaniće. Danas, kada nacije smatramo izgrađenima, koliko je takav spomenik simbolički važan? Cijeli cirkus koji je napravljen od toga zapravo pokazuje koliko ljudi koji su se u to našli upleteni ne razumiju svijet u kojem se kreću, u kojem žive i u kojem bi trebali zapravo donositi odluke koje se tiču života mnogih ljudi. Spomenici ovog tipa vladarima srednjovjekovnim, rano novovjekovnim su se dizali prije 100-150 godina u vrijeme kada su konačno oblikovane moderne nacije kao društvene zajednice. Naravno, u Bosni i Hercegovini to izgleda malo drugačije, tu su identitetska pitanja još uvijek jako važna, ja to razumijem, ali mislim, ta pitanja se ne rješavaju podizanjem spomenika, ona se rješavaju raspravom, pregovorima, dogovorima. Kralj tvrtko je širio svoju vlast koliko su mu tadašnje okolnosti dopuštale, krvnim vezama ili mačem, to je u srednjem vijeku sve bilo svakodnevica, no hoće li današnja svakodnevica sada u inat dobiti još jedan spomenik, na primjer u Republici Srpskoj? Realno gledajući, sve bi to u bilo kojoj zemlji mogao biti nekakav dobar show, da nije u pitanju Bosna i Hercegovina. Koliko mi imamo veze sa kraljem tvrtkom i koliko bi taj kralj tvrtko da hipotetički se ustane sutra rekao tko je njegov, a tko nije. To je vrlo diskutabilno i zahtjeva jedno sat vremena emisije, barem. Ali ono što sam siguran je da ako ništa u ovoj zemlji u kojoj nam ništa više nije zajedničko, odnosno malo toga nam je zajedničko, barem smo se složili da nam je kralj tvrtko zajednički, samo mu je interpretacija malo različita. Znači vidimo da Bošnjaci, odnosno Sarajevo, ali ajde da se ne lažemo Bošnjaci, Banja Luka, da se ne lažemo Srbi, imaju različite interpretacije kralja tvrtka, a da ne zaboravimo i da su Hrvati prije 30 godina, kada je krenula ta nacionalna budnica, također podigli sve svoje kraljeve iz mrtvih, uključujući i kralja tvrtka. Tako da i mi konja za trku imamo. Netko tko gledajući spomenik ili ovaj naš prilog želi samo naučiti par povijesnih činjenica, to neće uspjeti. Za dublje razumijevanje toga razdoblja ipak potrebno je izdvojiti malo više vremena, kao što instalacija preko noći neće riješiti nečije identitetske dvojbe.